video. Danas imamo iz Fasuriosa autiće i bio sam napravio jednu scenu s ovim djema autićima iz prvog dijela, kako se ova diže na zadnji i oni što se trkaju. Imam još ovdje autiće još, ovaj hot news. Ovo je jedan Ford Mustang, iz ne znam kojeg dijela, iz trećeg dijela. Ova je Monte Carlo, isto iz trećeg dijela. Ova je iz šestog od sedmog, znači iz šesti. Ova je iz drugog dijela, mislim Skyline, ovo je Porsche. Ova je Camaro iz drugog dijela. Znači ja drugi. A ova je, ne znam kako se zove, ova je jedan Ford. Ova je jedna Corvette, znači. I ovo je Ford Escort. I ovo je Vin Diesel, ne znam kako se zove. I evo imamo figuru kao ovakve. I Vin Diesel. Ovo sam dobio sa Dodgeom. Ovako izgleda iznutra. I ovako ovo. I znači to sve. I ovdje može što se povrata se skida. I ovdje da se zapuči. I ovo se otiče. I ovdje ide ovako iznutra motor. I kod ovog ovako. Ovdje ide ovako iznutra. Ovdje 2 litra imaju. Ovdje 2 basa. I unutra ima volan, ručno mjenjač i tako dalje. I ima ovdje u kepeku ništa. A ovako izgleda iznutra. I ovakve su falke. I ovako izgleda ispod. I ako suplje izgleda ispod, jake su kod suplje felge i najpice. I Dođa je super,
tek ove sam tek savio našao, a ovo je bila ovdje na mom stolu. Ove sam neće ostavio i nisam ofarbao, samo sam ovo uspio da ofarbam, to otprije. I ovdje imamo suprugu, desnu suprugu, dedoča. I ovdje je tu suprugu i ovdje je tu dedoča. I nadam se da ste ovom videu uživali i ćao.